Pod snažnim utjecajem IT tehnologije formirana je omega generacija mladih, kako je nazivaju stručnjaci. Oni su stalno na društvenim mrežama, tokom dana intenzivno koriste pametne telefone, izloženi su neprestanoj poplavi informacija. Niko ne zna kako će ti mladi ljudi biti sposobni da sami rješavaju životne probleme kada odrastu i da li će imati fizičkih ili emotivnih problema. Ni sami roditelji nisu spremni za ovakve promjene jer nemaju iskustvo i ne znaju kako da nauče djecu koje opasnosti ih vrebaju. Najveća opasnost je zapravo što nam mladi ljudi previše vremena provode sjedeći u tom sjedećem položaju i u tom virtuelnom svijetu i u kojem se savršeno snalaze, ali zato u realnom svijetu, odnosno u onim problemima koje nameće odrastanje samo po sebi, ne nalaze često adekvatne odgovore i to ih uvodi u jedno stanje konfuzije, depresivnosti, anksioznosti, pa čak i nekih težih duševnih poremećaja. S druge strane, mladi ljudi su vrlo često zloupotrijebljeni preko i društvenih mreža i interneta i nažalost to ostavlja trajne posljedice. Prave posljedice utjecaja IT tehnologije i društvenih mreža vidjet će se tek za nekoliko godina kada sadašnja djeca odrastu. Najvjerojatnije će biti uskraćeni za određene emocije koje su neophodne u direktnim međuljudskim odnosima, jer preko mreža ne vide autentičnu emociju sagovornika. Posebnu opasnost predstavlja i razvijanje zavisnosti od virtuelnih mreža. I bojim se da nekako će ta ovisnost može biti zaista teža i sa težim posljedicama nego ovisnost o psihoaktivnim supstancama iz prostog razloga što su te tehnologije, informacione tehnologije inkorporirane u svaku poru društva i individue i pojedinca u svakom segmentu, u svakom vremenu i praktično svakodnevno i nemoguće ih je izbjeći. Nemoguće je, mladima ne treba braniti upotrebu modernih sredstava komunikacije, ali ne treba, što se danas radi, pa da se pametni telefoni daju djetetu od 2 godine da igra igrice, kaže Kalinić. Djeci treba ponuditi isto tako zanimljive sadržaje u realnosti jednostavno, uskladiti i igru klikera, elastiša i fudbala sa sadržajima koje nudi IT tehnologije.